Pogledajmo sada prilog o ovogodišnjem žiriranju. Vrhunski. Konačno u 4 godine koliko Innovation traje, doista imamo pobjednike koji se možemo ponositi, posebice recimo mi se sviđa Tap & Track. Doista vrhunska aplikacija na vrhunskoj svjetskoj razini, orijentirana prema najzahtjevnijem svjetskom tržištu, Sjedinjenim Američkim Državama. Momci, čestitam. Bilo mi je posebno drago da sam mogao sudjelovati u dodjeli nagrade, izboru najboljih ponuda i najboljih prijedloga i vjerujem da će ova nagrada u idućim godinama posebno jačati i dobivati na važnosti. I ove godine bilo mi je izuzetno veliko zadovoljstvo sudjelovati u dodjeli ove nagrade. Mislim da smo donijeli prave odluke, da će biti pravi proizvodi nagrađeni i ja se tome izuzetno veselim. Pa evo, ja kao član žirija već 2 godine mogu reći da je ove godine zadatak žirija bio još puno teži, zato što mi se čini da je zapravo svake godine sve veći i veći broj kvalitetnih radova koji se prijavljuju i to nam je svima nama jako drago što je upravo tako. Vrlo transparentno i izuzetno aktivno, naime, sučeljavanje stavova i razmišljanja koje jednostavno je isporučilo na kraju stav koji nema nigdje ni u primisli nepotizma ni od koga. To je doista ono stav ljudi o proizvodima neopterećeni čiji su i kakvi su, nego njihova kvaliteta, upotrebljivost i sam rezultat koji oni donose. Dakle, ja mislim da je ovo vrlo rijetka situacija kod nas da zbilja nitko nije protežiran bio, ne? Pa ja mislim da je žiriranje u ovoj godini bilo vrlo transparentno, naravno, kao i uvijek, ali ono što je meni iznimno drago, to je da smo malim tvrtkama koje su vrlo inovativne dali šansu da se promoviraju i da kažu zapravo čime se bave, a to je zapravo naš cilj, da hrvatsku pamet, hrvatski razvoj i, ajmo reći, hrvatske potencijale motiviramo i gurnemo naprijed. Super mi je što svake godine nam je sve teže i teže odabrati i ovi procesi žiranja traju sve duže i duže. Nadam se da je to znak da nešto se događa i kvalitativno sa inovacijom u Hrvatskoj i da će dogodine biti još teže odabrati pobjednike ove nagrade. Jako puno dobrih radova, čak nekoliko njih komercijalno isplativi, potencijalni mjesta za ulaganja i nadam se da će se ti radovi stvarno pretvoriti u djelo. Vidjeli smo i nekoliko zanimljivih radova koji su već i komercijalizirani i koji su donijeli značajnu dobit cijeloj hrvatskoj državi pa i samim vlasnicima. Naša namjera je uvesti elektroničke račune u Hrvatskoj. Žirijemo dobra pitanja, ali i vrlo kvalitetna. Drago mi je što sudjelujemo, a pogotovo zato što sam, ne znam, sad uspio nastupiti pred ovako uspješnom skupinom ljudi. Nadam se da će zapravo iz svega ovoga nastati nešto dobro, ako ne nagrada, onda barem, ne znam, poznanstva, kontakti i slično. Već 3. godine sudjelujem na Bid Innovation natječaju. To je apsolutno vrhunski događaj u Hrvatskoj što se tiče nagrađivanja inovativnih proizvoda i poduzeća i pojedinaca. Mislim da u Hrvatskoj ne postoji sličan događaj i jednostavno je jako lijepo što su često nagrađivani mladi ljudi koji stvarno imaju proizvode koji mogu doći do proizvodnje, do tržišne iskoristivosti. Većinom inovacije ostanu lijepo na papiru, super izgledaju, ali se nikad ne realiziraju. I u tome je problem, ali vidim da žiri ovdje jako puno pažnje posvećuje tome, znači da su realno tržišni, da ih je moguće realizirati, da je moguće na kraju imati ekonomsku korist iz toga i dalje razvijati proizvode.